O 27. obljetnici uspostave Požeške biskupije u Požegi je održan biskupijski dan. U prvom dijelu programa održana su zborovanja u dvorani Svete Terezije, Crkvi Duha Svetoga i Odgojno-obrazovnom centru, a u njima su sudjelovali svećenici, redovnici i redovnice, vjeroučitelji, članovi župnih, pastoralnih i ekonomskih vijeća, djelatnici biskupijskih katoličkih škola i drugi nositelji raznih službi u crkvi. Nakon pozdravne riječi, požeški biskup Ivo Martinović govorio o pojedinim odrednicama predstojeće pastoralne godine. Potom je zadarski nadbiskup u miru Želimir Puljić održao nagovor na temu Sveti Ivan Pavao II. Utemeljitelj požeške biskupije. U drugome dijelu zborovanja najavljeni su programi u jubilarnoj svetoj godini 2025. te su predstavljeni planovi i građa za rad s brašnim zajednicama te u pripravi za sakramente svete pričasti i potvrde. Središnji događaj biskupijskog dana bilo je zahvalno euharistijsko slavlje koje u Požeškoj katedrali u zajedništvu s požeškim biskupom Martinovićem predvodio zadarski nadbiskup u miru monsignor Želimir Puljić, koji je tom prigodom proslavio 50. obljetnicu svećeničkog ređenja i mlade mise koju je slavio u utarašnjoj Požeškoj crkvi Svete Terezije Avilske. Na početku slavlja biskup Martinović je uputio nadošnjima srdačnu riječ dobrodošlice te je čestitao nadbiskupu Puljiću zlatomisnički jubilej. U znak zahvalnosti i čestitke, predstavnici učenika Katoličke osnovne škole u Požegi uručili su nadbiskupu Puljiću prigodan dar. U homiliji je nadbiskup Puljić, tumačeći Božju riječ, prisjetio svoga svećeničkoga i biskupskog služenja te je zahvalio Bogu na daru duhovnog poziva. Hvala ti se što se udostoja učiniti me dionikom svoga svećeništva i pozvao sudjelovati u tvome planu. Priopći mi ljepotu vjere, te po mojim krhkim rukama koje si posvetio na mome ređenju da mogu dijeliti izobilan blagoslov ljudima. Hvala ti za dar posvećenog djevičanstva. Ono je mir iz tvoje svetosti koja se tebi diže iz ove suzne doline i prepoznatljivi je znak novoga života. Molim te, dobri učitelju, oprosti mi sve moje grijehe i propuste. Umnoži u Požeškoj biskupiji i u našem narodu diljem lijepe naše nova svećenička i redovnička zvanja, koja će ti se moliti, pjevati himan, zahvale i pohvale po tvom ljubljenom sinu Isusu Kristu, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Nakon popričasne molitve vjernici su uputili Bogu molitvu za Požešku biskupiju, a potom je biskup Martinović, čestitajući 27. obljetnicu biskupije, zahvalio svima na požrtvovnom radu i služenju kojim se ugrađuju u ovu mjesnu crkvu. Predvoditelju slavlja, zadarskome nadbiskupu Puljiću, zahvalio je za dolazak obećavši mu daljnju molitvenu podršku požeških vjernika i poručio mu kako je u Požegi uvijek dobrodošao. Zahvaljujući na pozivu i zajedničkoj molitvi, nadbiskup Puljić je na sve nazočne zazvao Božji blagoslov.